Evo nas u Gajnicama na Gmajni, nogometni klub Ponikve, da vidimo kako se oni pripremaju za nastavak sezone. Atlija, ide krv. Čo? Piki! Imaš piki. Dobro večer, ja sam Antonio Orlović, kapetan sam NK Ponikve Zagreb koji se natječu u treći HNL središte. Evo, prošle pol sezone, odnosno jesenski dio prvenstva, nismo ostvarili očekivane rezultate. Nažalost, završili smo na posljednjem mjestu. Skladno tome, krenuli smo rano sa pripremama 10. siječnja. Pojačali smo se sa nekolicinom mladih kvalitetnih igrača. Radimo dobro, radimo naporno. Ti novi igrači su nam već sada donijeli određenu kvalitetu, oplemenili našu igru. I nadam se da kada krene prvenstvo 26. veljače, prvo kolo sa Vrapčem, da će se rad isplatiti i da ćemo uspjeti ostvariti naš cilj.
To je ostanak u 3. HNL Središte. Evo, klub čini maksimalno sve da to ostvarimo. Ekipa je dobra, atmosfera je dobra. Samo to trebamo još prenijeti na teren i mislim da uz podršku kluba kako je i ovo sada što imamo, mislim da ćemo uspjeti u tom. Naravno, evo, pozivam sve zainteresirane gledatelje, navijače, ljubitelje sporta, Vrapče Ponikve, odnosno Ponikve Vrapče, mi smo domaćini, uvijek dobar derbi, uvijek tenzije, sigurno dobar nogomet, tako da svi ste dobro došli podržati nas, nemojte navijati za Vrapče, navijajte za nas i to je to. Pozdrav, moje ime je Mario Mikličić, stoper sam u NK Ponikve Zagreb, nastupamo u 3. ligi, trenutno smo posljednji što nas baš i ne zadovoljava, ali evo, pojačali smo se sad na zimu, dobro treniramo, dečki su kvalitetni, ozljede su nas zaobišle, također i bolesti, dobro treniramo, dobra atmosfera, čekamo prvo kolo da to pokažemo u prvenstvu, kad se igra za bodove, kad je bitna tekma. Prvo kolo nas čeka Vrapče, na domaćem terenu derbi. Uvijek je dobra atmosfera, dođe dosta navijača, što njihovih lunatiksa, što naših vješala. Tako da pozivam sve koji su zainteresirani na prvo kolo 26. veljače da dođu, da nas podrže, da krenemo u novu polusezonu sa 3 boda i da ostvarimo ostanak u ligi ove godine, što nam je i cilj. Ja sam Tomas Dadić, došao sam iz Karlovca sad na zimu u Ponikve. Evo, već mjesec dana radimo odlično, imali smo dosta dobre prijateljske utakmice i atmosfera je odlična, dobro su me dečki prihvatili i jedva čekam prvo kolo, nadamo se da ćemo svi biti zdravi i vjerujemo da ćemo početi osvajati bodove i ostvariti ostanak u ligi. Pozivam sve navijače da dođu nas gledati i bodriti, treba će nam podrška s tribine i gledat će dobar nogomet. Pozdrav, ja sam Prank Palaj Marko, novi igrač NK Ponikva. Došao sam sada nas da prije mjesec dana kao dovedem pojačanje. Novi klub, novi izazovi, nove pobjede, tako da nemam šta pametno drugo reći, osim da dođite svi na Vrapče, Ponikve Vrapče, da nas podržite. I da, zapravo imam što pametno za reći. Dečki su me odlično prihvatili u slačionici, tako da atmosfera je dobra, bit će to dobro ove polusezone, tako da dođite navijati, podržavajte nas. Još ako zabiješ, koju još bolje ćete prihvatiti? Ko rekao da neću zabiti? Pa prošla sezona je bila katastrofalna, tako da smo sad na zimu tražili pojačanje, uspjeli smo dovesti 7 novih igrača, uglavnom su to mlađi igrači, ali su koji imaju svoju kvalitetu. Sad to već puno drukčije izgleda, puno bolje. Sigurno će gledatelji gledat Ponikve koji su puno kvalitetnije, puno bolje nego što su to bile u prvom dijelu prvenstva. Čeka nas zahtjevna, naporna polusezona, pošto smo zadnji na tablici, imamo dosta veliki zaostatak za ovim klubovima koji su ispred nas, ali mi smo ubjeđeni, uvjereni da ćemo to nadoknaditi. Prvo kolo, znači odmah imamo tu međukvartovski derbi sa Vrapčem, 26.2. Nadam se da će atmosfera biti dobra kao što je bila i na ljeto kad smo igrali u Vrapču. A isto tako se nadam da ćemo mi doći do bodova na toj utakmici. S tim da Vrapču želim nakon toga da sve utakmice do kraja pobjede i da izbore jedinstvenu 3. ligu ako to žele. Pa, pošto smo znali da ćemo imati veliki broj novih igrača, onda smo dogovorili 10 pripremnih utakmica. Do sad smo ih odigrali već, mislim, da 7. I još je ostalo? Ostalo su nam još 3.
3 igramo sad u subotu sa Zagrebom, u srijedu sa Mlado Zabok i u subotu igramo kod kuće generalku sa Dinamom Odranski Ovrš. Pa svi su tu, malo smo imali problema s par igrača sa koronom pa su izostali. Imamo nekakve sitne ozljedice, ali do kraja tjedna će to svi će biti na dispoziciji, tako da mislim da ćemo se dobro pripremiti. Ono što sam rekao, dobili smo kvalitetu sad s ovim novim igračima i sigurno će to biti puno drukčija ekipa nego što je bilo u prvom dijelu prvenstva i bit će to sigurno momčad i ekipa Ponikvi kako ste zadnjih par godina i gledali. U klubu NK Ponikve je uglavnom kvartovska priča. Dečki od prije koji su igrali u klubu i koji su uglavnom iz Gajnicama su u tim rukovodećim strukturama kluba. Da, tako je, da. Uglavnom su to sve bivši igrači Ponikvi koji su ujedno i u rukovodstvu kluba, a i neki od nas su i treneri. Klub, naravno, kad se pogleda izvana na oko, djeluje organizirano, sportski centar, umjetno igralište, trava, osvjetljenje. Pa je, u zadnjih 10 godina se dosta uložilo u infrastrukturu, da se poboljša ta infrastruktura, da se može poboljšati kvaliteta rada i evo, došli smo danas do toga da stvarno imamo dobre uvjete, imamo dosta i djece, znači tu je preko 400 djece u ovom trenutku. Tako da evo, cijelo vrijeme uz te nekakve sportske rezultate smo vodili brigu da se poboljšaju ti infrastrukturalni uvjeti. Koliko kategorija imate u omladinskom pogonu? Pa u ovom trenutku mislim da imamo oko 14 kategorija s kojima radi, znači sve skupa sa seniorskom momčadi, mislim da nas ima oko 15 trenera. I to su sve uglavnom bivši igrači iz kluba i iz kvarta? No. Pa uglavnom da. Imamo čak i dva naša igrača koji su ujedno i treneri i koji rade isto u nogometnom klubu kao trener. Da, nažalost, nemamo danas tvog pomoćnog trenera. Sinišu Jozića. Da, tu je Siniša Jozić, moja desna ruka, znači on je pomoćni trener i sportski direktor od ove sezone i trebam ga pohvaliti, stvarno dao si je truda zadnja dva mjeseca, nazvao je ne znam koliko brojeva, znači on je najzaslužniji što smo uspjeli se pojačati, što smo uspjeli dovesti ove nove igrače. Sve o svemu, fina kvartovska priča. Pa mislim da je, da. Pozivam sve ljubitelje nogometa i ljubitelje navijače Ponikvi da dođu na utakmicu 26.2. Međukvartovski derbi. Međukvartovski, da. I velim još jedan put, želim da se ponovi dobra atmosfera i na kraju da mi pobjedimo, a Vrapću, ono što sam rekao, želim puno sreće poslije da dođu do svojih ciljeva. Pa je, bila je prekrasna atmosfera. Nadam se da će se to i ovdje ponoviti. Nije bilo nikakvih incidenta? Pa normalno, bez incidenata. Da sve, da, tako je. Da. I van da. Igrališta, da. I van da sve prođe bez ikakvih gluposti, bez ikakvih incidenata i mislim da će to tako i biti. Evo, nadamo se da idete prema sredini tablice i da ćete se... Pa ja se nadam, da ćemo se uspjeti izvući, mislim, vjerujemo u to, napravit ćemo sve da se spasimo, da ostanemo i dalje treći ligaši, ali isto smo toga svjesni da će nama u tih 17 utakmica svih 17 biti derbi. Hrvoje, hvala. Molim.